kako su, to je nekoliko zapaljenih automobila, kako nam javljuju reporteri naši sa lica mesta, u toku je evakuacija iz ovih zgrada. Mi ovdje također možemo da vidimo veliki broj vatrogasnih automobila. I pokušavaju da spreče demonstrante da dođu do zgrada, međutim kojim za sada možemo reći ne polaze za rukom. O Albinu Čiranoviću, čovjeku koji je pokrenuo čitavu ovu... Dobar dan, gospodine Zeljkoviću. Da li nam možete dati izjavu? Sada? Ne mogu vam dati izjavu. A ako ne možete dati izjavu, možete dati ostavku onda? Pa mršu, pičku, mašu. Dobro, hvala, prijatelj. Sve ove demokrate koje su...